Da bi mogli dobro razumjeti ovaj članak, vrlo važna stvar je da shvatite kako i na koji način funkcionira zdrav organizam. U zdravom organizmu i u svakom drugom organizmu prerada hrane se zapravo dešava u crijevima. Ako uzmemo crijevo i pogledamo ga konkretno pod mikroskopom, možete primijetiti da se unutar crijeva nalaze zapravo crijevne resice. Crijevne resice, trepetiljke ili poznatiji kao viliji. Imaju ulogu da sve naše hranjive elemente, zapravo, odnosno hranu koju nosimo u naš organizam, razgrade i putem krvotoka odvedu u svaki dio našeg tijela. Cijela kompletna crijeva su prekrivena sa samim vilijima, oni imaju glavnu ulogu u našem imunitetu. Sam vili kao takav, ako uzmemo pojedinu crijevnu resicu i pogledamo ju pod mikroskopom, možemo primijetiti da na svojem rubu zapravo ima prekrivenost sa samim mikrovilijima. Mikroviliji imaju također ulogu da što bolje i što jednostavnije i u što većem broju izvuku sve hranjive elemente iz hrane koju unosimo i odvedu u naš krvotok. U samoj sredini crijevne resice nalazi se limfni sud, koji je zapravo okružen sa kompletno spletom krvnih žila, koje pomoću crijevnih resica apsorbiraju sve hranjive elemente iz naše hrane, odnosno iz naših crijeva, i odvode zapravo u naš krvotok. Ovo je vrlo važan korak da shvatimo kako i na koji način funkcionira naša probava, jer ukoliko te crijevne resice nisu funkcionalne i zapunjene su sa plakom, tada ne dolazi do normalne apsorpcije hrane. Više detalja i informacija o tome kako funkcionira naš probavni sustav i što sve možete napraviti kako bi ga zapravo poboljšali i podignuli vlastiti imunitet, pročitajte u nastavku teksta ili kliknite na link koji se nalazi u samom opisu videa.